Bog žuži sa, kak je denes. mi, kak sam žuti denes, bogati. Još sam žuta knjižica fali i onda je sve u kompletu. Štefina, Bog Štefina. Si ti čuo Štefo kako su Todoriću skupili za tri dane, pa i došli su mu skupili pol milijuni kuni. A ti vrok je jedan Tu se već družimo koliko. Koliko dugo si već tu svaki dan skupi s menom. I još si ne skupi kao što mi plati jedan miš. A lijepi si čovjek, lepi si čovjek. Me razmete. Nego došao sam ja s posla, pa ima toma već jedno dva mjeseca Ali baš sam bi onak. Deš me opra, mras me, pare solnce me spržilo. Se živo. Se živo mi se je te dan dogodilo na poslu. Nikud nikam. Direktno s posla, sam se prezuh u one gumene čižme, dišao sam na vrt, zesam motorku, vudri, cepaj, pili drva. Za snaži kravama, za snaži svinjama, za kole dva pojca, kaj sta vrta, zori, sfrezaj. Se sam mogao napraviti. ti tijak večeri, već se je dobro skmičilo, bilo je osma gura. Jedva sam se vlike. Hititi mene, baro nekog graha, zeljem na stol, ili ću Morali bi se spominati. Pa reko reći kaj Malo sam se ja, volio razmišljala o životu. Odhranila sam decu. Kuham, čistim, perem. A reko ja? Bogite. Ja sam poslušao, Vuhoka je povarno, a lisica sam načunio. Brišem tu po kuhniku, po onu, Sve živo, hodam v dućon. Ja. A ja? Valija, ti sam da ideš vjutro na posao? Upa, No! Pa se vrneš s posla, nekaj malo napraviš po dvorišću, tu po polu, nekaj malo. Kak je vam muški malo lepo, voli? Voli ona meni? Ja bi da se mi malo zamenimo, da ja vidim kak je to, da su muški i žene ravnopravni. Vam je pravič lepo u životu. Rekao je, ravnopravnost bi ti štila. Drugi dan, vjutro, 7.00 sam i dogovori razgovora na pilani tu u drugi seli. ju je čovjek, moj pa je doš, inače je dober, odmah zaposli. Stovarivle trupce šlepera direktno na pilu nosi. Debele, friške, fosline 8 cm. Me razmete. I ojca ju se vličaju po podu. Jež sem jim je kupil one debelec, in pa kaj vsak ima, oziroma z železnim kapicom, kakšni šlimi, da ima na nogama. <gled> Ampak ja, za to vreme, znaš te kaj, lepo se stoniti, pol deset ur, lahko se pretegnem, krmežlasi skupaj, vužgem televizijo, mehiške, turške, indijske, vse žive serije znam, Juan Carlos, Daniel, one neveste, ono vse živo znam, pratim, to so vam jutri srpize. Dobro jutro Hrvatska, to prespim. Dojde u nas posla negdje oko, ne znam koliko je, pol tri. Žgonce s kuhom, na brzinu palen to se to hitim to zavri za dve minute. Ko ovo joj na stol? No, staro. Tu su te čižme. vudri je van na vrdu, to poješ. Čekate motorka i ja motorku je natočim, Nema problema. Ja čujem ona pile drva, vi, violi, kak violina delam, kak Mozartova 18. simfonija motorka prede dok ona prede, ja gledim pak sirija. susjedi sused, jedni sused, drugi sused treći na kovu. Sa mlijekom, bez mlijeka. Sve živo pijem, čajeve. Kak' englezi? Čaj s mlijekom. Uživam. Manikura, pedikura. Tlačice si pušem po koleni. Znovu se bom si počet pukat još malo. Ja, bok i bok me. Ono na večer nutri. Zmočena, jedva se vleče. Jedva se vleče, razmišljam. Kak' gusjenica. Riko, kaj je, stara, ide. Kak ja volim tu ravnopravnost, muško-žensku. To vam je meni tako lijepo, tako toplo pri srcu da vam to ne brem objasniti. Som Bog kad se zmislila moja bora da bi štila biti ravnopravna. Som drugi Bog. Na večer, neke malo za večeru u u kako ako stavim ako ne gre se, je skuham. Jer lajt, ravno mora eska i nebo slučajno. Bog legne si na večer. 17 sekunde ne zdrži, već do spi. A kak bu, kak druga, ne bre, umorna je. I ja vudri pak. Život na vagi. Uf, mi je počeo savršeni moškarec u ovaj emisiji. Potom je nešto, nešto pre prekrasno. Prekrasno. Ja bi se točno prijavio. Ali neće me imam dlake u buhima. Sve živo gledim, pratim. I tako vam dan prolazio. Ravnopravnost na nivou. Level Je pravi, ravnopravnost. Pa kaj se ona tega prije ne znesmela. Ljudi moji, kako je to lepo. Vam bom samo nekaj rekel. V petek, 23.11., to vam je, znači vas ja ne imam video, to je prek zutra. Zutra bude zjutra, a prek zutra bude depresivno. Znači, petek ob šest, ne vjutro, šest na večer. Sveučilište ili tega kino dvorana v Ludbregu. Jo, ja. in moja ekipa, nastupamo uživo. šest vuž, dojdite nas zgled. ulaz je besplatan, garantiram vam da se bote smijali kad se postali. Sto posto, viš da sam već počem mucat. Dobro, okej, okay. idemo dalje. Bit je neki dan on vrok, 50 nijansi sive. Kaj se ti išću džavljaš, Bole ti je da se pripraviš s 50 nijansi mrzle pive, vrok je mišt je topli, kada si ga skrovske riti izvlekla, kaj je to? E ne me zajebavati, pa gdje je to bilo? Uglavnom, ona to gledi, znaš, ne znam kako je to uopće zdržala gledat, kada je ne zaspala, valjda bi za vikend ili kaj. Okay? Čuj, stari, viš kako lipo to imaju te neke igrice, kako nju veže, kako nju malo po malima sera pa ju bije, pa ovo, pa vodi u ljubav i to. A bi ti mogli meni tak isto nekaj napraviti? Takvu subu jednu za dve i pol vure letnja kuhnja se preuredila, da vleke sam one šeminge zvrta gdje pilim drva, tanjurače, njurače, motokultivatore, sve ono, to je soba izgledala kak pre auto električaru. Sve živo, gurtne, gurtne sam s kamiona, donese, razmeš me lance, one za šume drva zvlači, sajle, ma sve živo, stola onoga za kuline sam zvleke s štale, ma sve sam donese, Reko, stara hudi, a budeš ti mene isto onak kazni kako onaj, striček, ono teto na filmu, rekao bodem. Mi je rekao jabate 50, ja sam si bodem, no, nema problema. No si legni, ja sam nju sveza. Dobro sam ju sveza. Za sam ju z sam ju sveza. Tako je voda z išla jer sam znao, točno sam znao kaj je bo. Rekao, kako je učeš ti to, ja ne znam, ti si gledala film reći, veli ona. Ti mene vodiraš, ja brojim do šest. tak ide i na filmu. Ja sam to vidio da on ima onoga nekakvu boticu, neku kožicu, govori, ja sam nema drugo nek sam zdeša rajzdana. Ja ona nju malo, znaš, pec, poriti, Jedan, ona broj kao jedan, dobro. More dale, more. Ja malo, znaš, pec, provjerim kad bi topli, malo, kss, pet. pec. Uj, malo jakše. Dva. Pa rekao tak, voliš takve igre? O, pa Miki, dobro, čekaj malo. Dok sam ja treći put zamahno, ljudi moji. Kako Mirko Filipović dok je onoga boba sapa pa trupi po čubi. Tak sam i u vudri po desne ritesnici kada su joj sve prišti curali zritje. Dok se je ona scuknula. Dok je ona one tiple spuknula zida kada sam ju zatipla. Dok su lanci se počeli rastopljati a gurtne pucati. Sojle su se namotale kak violinski ključ. Jedva sam živu glavu zvlike i Sim sam Jedva sam živu Ne znam kakvom dimu duše. Jebate 50 ni si sive i te tvoje igre. Ja si reda? Ne znam. Me razmete. Uglavnom, ste ne zabili kaj sam reke. V petak, 23.11. Šesti vuri na večer. Točno v šest da ste tam. Ulaz vam je besplatan. V Ludbregu, v kinodvorani. Nastupamo u živu. Ko hoće bodalo vidjet živo. Ovo bodalo i njegovu ekipu ima da se nacrta. A on ko se nebo nasmeja. Da mu sunce njegovo. Ajde, stopling toplim moram nazdravljati. I sam mali, sam pomali. Sad čujemo, ajde.